Direktora i nastavnik engleskog jezika u osnovnoj školi Lukavac grad jutros je teško ranjen hicem iz pištolja. On je trenutno hospitaliziran u KC u Tuzli sa teškim i po život opasnim povredama. U toku je, prema informacijama kojima ja raspolažem, operativni zahvat i nalazi se u težem zdravstvenom stanju, ali više informacija naravno raspolaže u KC. Osumnjičena osoba je dijete. Dakle, radi se o osobi koja još uvijek nema punih 14 godina. Rođen je krajem juna 2009. godine. Dijete je zadržano u policijskoj upravi Lukavac. On je ispalio više hitaca prema nastavniku. Jednim hitom ga je ustrijelio, nakon toga je odbacio pištolj. Pištolj je pronađen u krugu škole i on će biti predmet vještačenja. Na terenu su nam dva tužioca zajedno sa sektorom kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona i OKP-om PU Lukavac. Jedan tužilac je zadužen za uviđajne radnje, odnosno istražne radnje i nadzor nad cjelokupnom istragom, prikupljanje svih relevantnih informacija, dokumentovanje samog događaja. Drugi tužilac je tužilac za maloljetnike koji poduzima sve potrebne mjere i radnje u skladu sa zakonom o zaštiti i postupanju sa osobama, odnosno sa djecom i maloljetnicima u krivičnom postupku. Uključen je odmah Centar za socijalni rad Lukavac. U toku su kontakti sa nekim drugim institucijama relevantnim, medicinskim ustanovama, drugim nadležnim institucijama kako bi se sa djetetom postupala u skladu sa pomenutim zakonom o postupanju i zaštiti djece i maloljetnika u krivičnom postupku. Dakle, mi trenutno poduzimamo sve potrebne istražne radnje kako prije svega dokumentovali događaj. U toku su dakle uzimanja različitih izjava, saslušanja određenih svjedoka, saslušanja odgovornih osoba u samoj školi, nekih drugih osoba. Bit će naravno provedena i potrebna vještačenja, nakon čega će tužilaštvu biti dostavljeni relevantni izvještaj i onda ćemo postupati naravno u skladu sa pomenutim zakonom o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima. Dakle, uviđaj u toku i ja zaista trenutno ne mogu dati nešto više informacija do okončanja samog uviđaja, a i u ovoj poziciji je tužilaštvo, odnosno tužilaštvo je u takvoj poziciji da mi moramo sačekati nakon toga dostavljanje svih relevantnih izvještaja, eventualno potrebnih vještačenja samog pištolja kako bi se sve utvrdilo, kako bi dokazni materijali bili na zakonit način prikupljeni i nakon toga, dakle, postupati ono što tužilaštvo može, a to je postupanje u skladu sa pomenutim zakonom koji se vezuje za djecu i maloljetnike. Rano je govoriti o tome, ja kažem, uviđaj još uvijek u toku, dakle, postoje su još neke druge okolnosti koje je trebalo ispitati, istražiti kako bi istražni timovi ušli u sam krug škole i u samu školu. Moramo prvo uzeti izjave, a nakon toga ćemo vidjeti koje će dalje mjere radnje biti poduzete i u odnosu na dijete, što je najvažnije, i u odnosu, dakle, na eventualno neke druge aktere koji bi mogli biti uključeni. Ne raspolažemo trenutno takvim informacijama odakle djetu pištolj i kako ga je unio u samu školu, tako da će oko tih stvari morat će se još neke stvari utvrditi da bi mi mogli izaći sa nekom zvaničnom informacijom. Prerano je za tužilaštvo iznositi takve informacije. Roditelj, staratelj, da li su privedeni, saslušani? Sve se to sad trenutno utvrđuje. Sve se to trenutno utvrđuje. Ko su staratelji, roditelji, obavit će se razgovori s njima, mi ne možemo postupati tek tako. Postoji zakonske odredbe, postoji zakonski način na koji se postupa u ovakvim situacijama, tako da je prerano zaista o tome govoriti. Osumnjičena osoba, tako da mi moramo zaista sačekati da se prikupi sva relevantna materijalna dokumentacija, svi dokazni materijali, pa da onda možemo donositi bilo kakve zaključke. Prerano je govoriti nekoliko sati posle događaja. Tako da moramo zaista raditi na prikupljanju svih relevantnih materijala, pa tek onda donositi bilo kakve zaključke. Ono što je najvažnije je da je odmah uključen Centar za socijalni rad, da smo već u kontaktima sa nadležnim institucijama koje se bavi pitanjima djece i sa medicinskim ustanovama koji isto tako mogu i bit će uključeni u ovoj situaciji. Ono što je zakonske odredbe kako nalažu u skladu s ovim zakonom kojim sam pominjao je da se dokumentuje celokupan događaj. Svakako će svi relevantni izvještaji biti dostavljeni tužilaštvu, a nakon toga ono što tužilac mora je donijeti naredbu da se neće provoditi istraga kad govorimo o djetetu počiniocu krivičnog djela, međutim poduzimaju se ove druge radnje, a to je uz kontakte sa centrima za socijalni rad, medicinskim institucijama, oko smještaja ovog djeteta. Dijete naravno mora biti vještačeno prije toga i tek nakon toga će se poduzimati dalje mjere. Naravno sve će se to raditi u nekoj hitnijoj proceduri obzirom na